Kadija iz sjene. Dok je bio u konji, Nasrudin hođa dođe pred glavnog kadiju i zatraži posao u Meščemi. Glavni kadija mu odgovori da je na svim potrebnim mjestima postavio nove kadije i da nema slobodnog mjesta. Onda hođa zatraži sebi drugo prikladno mjesto. Ali šta god je zatražio, bio odbijen uz nekakav izgovor. Tada mu hođa reče: Presvijetli kadija, kad mi već obećavaš da ćeš me zaposliti čim bude neki prikladan posao za mene, tražim da me odmah primiš na radno mjesto koje nije popunjeno. Taj posao niko ne želi, ne šteti zakonu, pomaže pravdi, a tebi će biti od koristi jer ćeš se spasiti parnica koje ne možeš razriješiti. Kadija ga upita: Dobro, a koje je to mjesto? Postavi me za kadiju iz sjene, Kaza hođa. Glavni kadija nije želio pokazati da nije shvatio, a i htio je i prekinuti nadmudrivanje sa Nasrudin hođom, pa odluči na neko vrijeme isprobati hođu na tom radnom mjestu i vidjeti šta je to i kako. Potvrdi hođi, pokazujući to rukom, i reče: Hajde, zapošljavam te kao kadiju iz sjene. Eno ti posebna prostorija za Meščemu. Hođa se vrlo ozbiljno prihvati posla. Primaće sebi hastalčić, na njeg stavi pribor za pisanje i dosta dokumenata. Svaki dan je na vrijeme stizao na posao i ostajao koliko i ostali kadije. A onda bi da neki ljutit čovjek, vukući za sobom drugog, dođe glavnom kadiji i reče: Gospodine, ovaj čovjek mi ne daje moje. Kadija zatraži da mu se potanko objasni. On je isjekao 30 tovara drva bogatašu Sirađedinu i kad god bi koji put zamahnuo sjekirom, ja sam ga podsticao i ulivo sam mu snagu govoreći: ha, ha. I tako sam mu pomagao cijelo vrijeme. A na kraju posla, on je svoje naplatio, a meni nije dao moj dio. Glavni kadija pogleda tuženog i dobi potvrdan odgovor. Ali ostade smušen, nije znao kakvu bi presudu donio. A onda se prisjeti kadije iz sjene i reče tužiocu: Parnice poput ove tvoje vodi naš posebni kadija. Izvolite u onu tamo sobu. Te posla službenika da ih odvede tamo. Zatim se sam došulja do vrata na hođinoj Meščemi i stade osluškivati kako će teći razgovor. Nakon što je saslušao obojicu, hođa se obrati tužiocu. Da, imaš pravo na to, kako da ne. Hem si stajao tu, hem se toliko umarao na svaki zamah sjekirom, a on da uzme sve te pare. Kako je to moguće? Tuženi se pobuni. Aman, hođa, ja sam iscijepao drva. Kakva je njegova zasluga što je stajao preko puta i gledao? Hođa postade strog. Tišina, ti to ne možeš razumjeti. Reče hođa, pa se obrati onom službeniku kojeg je poslao glavni kadija da uvede parničare. Brzo mi donesi dasku za brojanje para. Službenik mu donese dasku, a hođa od drvosjeće uze sve pare, te paru po paru, novčić po novčić, izbroja na dasku. Onda se obrati drvosjeći i reče: Hajde, uzmi svoje pare. A onome što je vikao H, h. dobaci: A ti si slušao zveket novčića i to je tvoj trud i tvoja nagrada, pa uzmi taj zveket sebi. Tako hođa riješi ovu čudnu parnicu i zadivi i glavnog kadiju koji je slušao ispred vrata Meščeme.